jedno iznenađenje iz Konobe Kamen. Imamo dvije karte za vas za koncert Iće Sikirića na Božić. Božić u Kamenu se to zove. Tako da na kraju emisije zovite, zovite i budite sretne ruke da možete proslaviti Božić sa Ićom. A idemo još malo sad opet do Gospića. Draga gledateljice i gledatelji, draga Katina, evo mi smo još u Gospiću, u razvojnom centru, ali u Gdjeliju gdje se događa prerada voća. S nama je tehnologinja Valentina, dobar dan. Dobar dan. Evo, možete nam malo više reći što se ovdje točno zbiva? Dakle, nalazimo se u poluindustrijskom postrojenju za preradu voća i povrća u sušene proizvode. Osim postrojenja za sušenje proizvoda, imamo također postrojenje za preradu voća u želirane proizvode, te punionicu meda. Unutar poluindustrijskog postrojenja imamo sisteme, odnosno pozitivne i negativne režime za čuvanje voća, te tako možemo skladištiti otprilike 40 tona voća. Imamo sušaru kapaciteta od 250 do 400 kila voća, ovisno jasno o vrsti voća, te imamo poluindustrijsko postrojenje za kuhanje, odnosno za proizvodnju različitih voćnih namaza, džemova i pekmeza. Kako zapravo taj cijeli postupak ovoga izgleda? Što je s tim voćem? Koliko ste ovoga nabrojali? Kako vi to otkupljujete od lokalnih proizvođača? Koje su stavili? Ne, mi smo znači poduzetnički inkubator, odnosno proizvođači donose svoju sirovinu pod našim nadzorom i uz našu pomoć je prerađuju gotov proizvod te sami stavljaju na tržište. Koliko trenutno proizvoda proizvodite? Znači za sad smo radili sušenu šljivu, čips od jabuke, pekmez od šljive, džem malina, voćni namaz, džem malina, odnosno malina šljiva. Također smo radili voćni namaz, grožđe, šljiva. Uglavnom, nastojimo razvijati neke nove proizvode i ukoliko korisnici imaju više vrsta voća, uglavnom to nastojimo kombinirati kako bi povećali njihovu ponudu. Dobro, evo, mene interesira osobno, vjerujem i moje gledatelje, gdje možemo kupiti te proizvode? Uglavnom to proizvođači sami stavljaju na tržište i uglavnom je to još uvijek prodaje na kućnom pragu. A evo, čuli smo i neke sokiće su u planu za sljedeću godinu. Jasno. Mi stalno opremamo naše postrojenje. Čak smo neodavno kupili i vakumirku. I to vakumirku koja ima mogućnosti pakiranja u kontroliranoj atmosferi. Recimo šljive, obično ne sušimo više ispod 30%. Zato što sad imamo taj osiguran način pakiranja. I samim time su ti proizvodi puno ukusniji, a imaju jednaku trajnost kao i oni koji se suše ispod 30%. Također planiramo još naše postrojenje opremiti sa strojevima za proizvodnju soka od jedne vrste voća. I još nam je u planu i oprema za dobivanje ulja iz koštica. S obzirom da u našem postrojenju imamo dosta prerađujemo koštunčevog voća, šljive, maline, čak i šipka. Tako smo htjeli zaokružiti tu priču sa dobivanjem ulja iz koštice tog istog voća. Super, hvala ti vam. Ništa, hvala vama i vašim gledateljima. Dragi gledatelji, evo čuli ste, na vama je sad samo da dođete u Liku, u Gospić po ove proizvode, a mi ćemo se sigurno poslužiti i počastiti. Hvala dragom Danielu, evo nas natrag u studiju.